dragi prijatelji, Hrvatice i Hrvati, u ovoj kampanji nitko, ali baš nitko ne govori o kulturi. Možda je to zato što barem nominalno Evropska unija svakoj naciji dozvoljava da sama kreira svoj kulturni prostor kroz svoju vlastitu kulturnu politiku. Mi kulturne politike nemamo, naša inteligencija šuti, sve je anestezirano kako već jest u mandatu Andreja Plenkovića. Ipak, naravno, moramo uvijek imati na umu da su europske teme hrvatske, a hrvatske su europske. Sinoć kasno navečer na vijestima gledala sam reportažu o brendiranju Hrvatske. Kao da je Hrvatska jedan prazan prostor, ali Hrvatska nije prazan prostor. Hrvatska ima svoju duhovnu fizionomiju, ima svoju kulturnu baštinu, ima svoju suvremenu umjetnost, ima svoje ljude koji doista žive taj identitet, taj nacionalni i kulturni identitet. Vjerovali smo dakle u posebnost, vjerovali smo u našu različitost, to se nekako izgubilo, a ja vjerujem da će kroz naš rad, a posebice kroz moj osobni angažman vezan uz kulturu u našoj stranci, sve to ponovno sjati onako kako mi zaslužujemo. Hvala vam što ste došli, vrijeme je za Hrvatsku.